Rukometni klub Spačva Vinkovci uspješno je proveo drugu kampanju projekta Volim rukomet, kroz koju su građani informirani sadržajem koji ukazuje na problem ciljane skupine u doba ekonomske krize kad se javlja povećan rizik od siromaštva i socijalne isključenosti. Projekt Volim rukomet sufinancirala je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda i to kroz natječaj uključivanje djece i mladih u riziku od socijalne isključenosti te osoba s invaliditetom i djece s teškoćama u razvoju u zajednicu kroz šport. Ukupna vrijednost projekta je 872 tisuće kuna, a njime su uvelike pridonosi ostvarenju ciljeva strategije borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti u Republici Hrvatskoj.